objavljen je natječaj za program Mladi na djelu za 2011. Hrvatska je od 2011. godine postala programska zemlja i dostupne su joj sve mogućnosti iz ovog programa. Za prijavitelje iz naše zemlje važe sva pravila i kriteriji navedeni u programskom vodiču. Prijavitelji iz Hrvatske projekte koji počinju između 1. prosinca 2011. i 30. travnja 2012. mogu prijaviti Agenciji za mobilnost i programe EU do 1. rujna. Prijavne obrasce i programski vodič možete pronaći na web stranici Agencije za mobilnost i programe EU www.mobilnost.hr.